Što je bolest magnetske rezonancije? Bolest magnetske rezonancije vrlo je rijetka bolest povezana s korištenjem određenih kontrastnih sredstava u skeniranju magnetskom rezonancijom na pacijentima s oštećenom funkcijom bubrega, kod tih pacijenata kontrastna sredstva povezana su s razvojem stanja nazvanog nefrogena sistemska fibroza NSF, gdje se kolagen nakuplja u tijelu što na kraju dovodi do oštećenja organa i smrti. Liječenje ovog stanja ovisi o pokušaju ispravljanja problema s bubrezima koji se nalaze u podlozi, uz istovremeno pružanje potporne skrbi, što je u konačnici fatalno. Čini se da kontrastna sredstva povezana s razvojem bolesti magnetske rezonancije sadrže gadolini, vrstu metala. Kod ljudi sa zdravim bubrezima bubrezi obrađuju metal nakon snimanja magnetskom rezonancijom i tijelo ga sigurno izlučuje. Osobe s oštećenim bubrezima ne mogu na odgovarajući način metabolizirati kontrastno sredstvo i očigledno pridonose razvoju NSF. Konstroliranje za druge poznate uzroke i čimbenike rizika. NSF i povijest upotrebe magnetske rezonancije s kontrastom jasno je povezano u određenom broju pacijenata. U 2010. godini Uprava za hranu i lijekove u Sjedinjenim državama odgovorila je na zabrinutost zbog bolesti magnetske rezonancije primjenjujući svoje na i teže upozorenje, oznaku s crnom kutijom, na kontrastna sredstva koja sadrže gadolini oznaka upozoreva da se ti materijali ne mogu koristiti u bolesnika s oštećenjem bubrega uključujući bolesnike zatajenjem bubrega i bolesnike s akutnim ozljedama bubrega dok su neki proizvođači prosvjedovali zbog oznake upozorenja fda je smatrala da je to prikladno na temelju informacija koje je pregledao u procesu proučavanja povezanosti skeniranja magnetske rezonancije i razvoja NSF-a u bolesnika Osobe oboljele od bubrega imaju povećan rizik općenito kada uzimaju lijekove koji se metaboliziraju putem bubrega jer njihova tijela možda neće moći pravodobno ukloniti lijekove. Osobe sa anamnezom problema s bubrezima trebale bi razgovarati o kontrastnim sredstvima koja se koriste u medicinskim studijama snimanja kako bi potvrdili da su sigurni također je preporučljivo pažljivo pročitati upozorenja o lijekovima i uvjeriti se da su liječnici i farmaceuti svjesni problema s bubrezima kako bi mogli uhvatiti pogreške lijekova prije nego se dogode. Samo primanje magnetske rezonancije nije opasno za bolesnika s problemima s bubrezima, a postoje i druga kontrastna sredstva sigurna za uporabu kod takvih pacijenata. Bolest magnetske rezonancije je specifično povezana s uporabom kontrastnih sredstava koja sadrže gadolini. Razvoj uvjeta kao što je magnetna rezonanca bolest je jedan od razloga agencije poput FDA sudjelovati u stalnom nadzoru proizvoda odobren za medicinsku uporabu, provjeriti za razvoj stanja koja se pojavljuju samo godina nakon izlaganja.